Nakon slavonskog derbija u prvom kolu u kojem je vrijednosnica OS Darda uvjerljivo svladala novog prvoligaša Osječki Sokol, Osječani će na svom parketu odigrati prvu domaću utakmicu u A1 ligi. Gosti Osječana bit će sastav Đure Đakovića iz Slavonskog Broda i bit će to ponovno slavonski derbi. Trener Osječkog Sokola Zoran Helbih ističe kako je u Dardi bio slab dan njegove momčadi, te će se protiv Brođana pokušati skupiti pobjedom unatoč tome što su gosti favoriti na papiru. Susret Osječki Sokol Đuro Đaković igra se sutra od 18 sati u sportskoj dvorani Jug. Sutra je na rasporedu i bogat odbojkaški raspored. Odbojkašice Osijeka u drugom će kolu gostiti ekipu Rovinja u maloj dvorani Gradski vrt. Susret počinje u 18 sati, a Osječanke će pokušati do prvih bodova doći protiv Rovinjanki, koji su također izgubile u prvom kolu. Poslije djevojaka na parke dvorane Gradski vrt izaći će odbojkaši Murse, Osijek i Rovinja. Osječani će odigrati prvi susret ove godine jer su u prošlom kolu bili slobodni. Rovinj je ove sezone favorit za prvo mjesto, a to su dokazali pobjedom nad Mladosti u prvom kolu. Gosti su dakle favoriti, no momčad trenera Leonarda Barića pokušat će doći do pobjede. Utakmica Mursa-Rovinj igra se od 20 sati, a snimku cijelog susreta možete pogledati na našem programu u nedjelju od 21 sati.